Ljeto nas mami na kupovinu. Treba nam nova odjeća za ljetovanje, oprema za plažu, sup, daska, možda i krovni nosač za automobil kako bi sve to lakše ponijeli do odredišta. I dvorište izgleda prazno, da bar imamo vanjsku garnituru da možemo sjediti i uživati u ljetnim danima. Uz sve to jako je vruće. Možda je vrijeme da konačno ove godine nabavimo klimu. Odgovor je ne, ne i ne. Sviđa vam se ova haljina? Kupila sam je na zimu za 7,47 €. Danas je na rasprodaji možete naći za 32,90 €. Dok mi napuhujemo luftiće, trgovine napuhuju cijene proizvoda koji su ljeti najpopularnije. U ovoj epizodi otkrit ćemo što ljeti kupiti, što pod svaku cijenu izbjeći, a što iznajmiti. Znam da je nova ljetna garderoba privlačna ideja, pogotovo prije nego se uputite na odmor. Treba popuniti taj kovčeg. Strpite li se još koji mjesec, možete obnoviti cijelu ljetnu garderobu za 1/3 ili 1/4 troška. Kad smo već kod putnih kovčega, isto vrijedi i za njih. A i za kupaće kostime iz kojih se ovo ljeto nećete skidati zbog vrućina. Ovo nije neka velika mudrost. Sezonske robe najskuplje su upravo u sezoni. Na ljeto su to očekivano sunčane naočale, torbe i različita oprema za plažu poput sup daski, ležaljke, peraje. Ako vas ove vrućine mame da ugradite klima uređaj, dobro razmislite o tome. Cijene klima uređaja sada su najskuplje, a s obzirom na potražnju, dok ju ugradite stići će već jesen, a cijene klima uređaja znatno će pasti. Vanjski namještaj sada je najskuplji. No, ako ljeti već želite urediti svoj životni prostor, unutarnji namještaj će sada biti na raznim rasprodajama. Netom prije ljeta raste potražnja za unutarnjim namještajem jer iznajmljivači opremaju svoje apartmane. No jednom kad sezona stigne i kad su apartmani spremni, cijene padaju i to je vaše vrijeme. Ako svoj ljetni shopping želite odraditi pametnije i razveseliti svoj džep, samo obrnite priču. Sve van sezonsko možete naći po nižim cijenama ili na rasprodajama. Sada je vrijeme da kupite odličan zimski kaput po najboljoj cijeni i spremite garderobu za jesen. Ono što je potpuno suprotno već spomenutom pravilu, sezonsko voće i povrće je najjeftinije upravo kad je u sezoni. Lubenice koje smo još donedavno skupo plaćali, sada su djelić svoje stare cijene. Sad znate da sve kupujete van sezone, no što ako to niste znali ranije i sad vam je nešto sezonsko baš prijeko potrebno? Imajte na umu da mnoge stvari možete unajmiti, primjerice krovne nosače za automobil koji ljudi najčešće koriste jednom godišnje, a potom im zauzimaju mjesto u garaži. Isto vrijedi i za različitu opremu kao što su popularne sup daske. Posebno je pametno unajmiti te stvari ako ih prvi put koristite jer možete vidjeti što vam je zapravo potrebno i onda van sezone možete u kupovinu pametniji te uz dodatne popuste. Dobra alternativa su i grupe na društvenim mrežama za takozvanu kružnu ekonomiju. U njima se stvari ne prodaju nego poklanjaju. Princip je jednostavan. Nekome suncobran možda zauzima mjesto u podrubu, a vama bi odlično došao. Sljedeći put ćete možda baš vi poklanjati to što nekome treba. Za koju god opciju se odlučili, ne zaboravite. Na godišnjem je najbitnije da se opustite i provedete vrijeme sa obitelji i prijateljima. Bez svega ostalog se može. Odmorite se do sljedećeg videa i zapratite nas da ne propustite ni jedan savjet.